Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo regionalnog razvoja, šumarstva i vodnog gospodarstva u cilju ravnomjernog razvoja svih naših regija neprekidno kroz programe CEB-a i EIB-a Razvojne banke Vijeća Europe ulaže u izgradnju škola, športskih dvorana i vrtića, svjesna da ulaganjem u obrazovanje mladih naraštaja stvaramo najbolje preduvjete za bolju budućnost Hrvatske. Izgradnja športske dvorane osnovne škole Ivana Benkovića u Dugom Selu jedan je od projekata iz programa. Ukupna vrijednost investicije je preko 12 milijuna kuna, od čega je 60%, odnosno 7 milijuna i 300 tisuća kuna, financiralo Ministarstvo regionalnog razvoja, šumarstva i vodnog gospodarstva, a ostalo županija i grad. Sportska dvorana također je jako dobro došla Dugom Selu, ne samo u osnovnoj školi, jer ovo je športska dvorana, ali ona će koristiti svim športašima u Dugom Selu, a mi u Dugom Selu imamo i više od 1200 sportaša u raznim sportovima. Posebno bi tu istaknuo rukomet, nogomet, pa i stolni tenis gdje postižemo zavidne rezultate ovako i na hrvatskom nivou, i naravno da će biti ova sportska dvorana jedan doprinos za bolje uvjeti i za bolji trening našim sportašima, naravno i onda i bolji rezultati iza toga slijede. Zadatak našeg ministarstva je ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske. Želimo da u svakom kutku Lijepe naše ljudi imaju uvjete za življenje. Vjerujem da ćemo našim ulaganjima pripomoći u društvenoj i komunalnoj infrastrukturi uspjeti stvoriti život primjeran čovjeku, da ljudi ostaju u ruralnim sredinama i da se razvija cjelokupna Republika Hrvatska. Potpredsjednik vlade i ministar Božidar Pankretić obišao je i novoizgrađenu školu u kojoj je uloženo 37 milijuna kuna, te je tom prilikom naglasio kako se ove značajne investicije mogu realizirati samo zajedničkim radom jedinica lokalne i regionalne samouprave i ministarstva, odnosno vlade, a ovo su ujedno i najbolji primjeri kako treba realizirati i druge značajne projekte i nastupati u aktivnostima čiji će cilj biti povlačenje sredstava iz fondova Europske unije.